Posljednji teološki četvrtak u ovoj radnoj godini održan je 30. lipnja o temi svećeništvo i žene, je li crkva spremna za džakonise, a uvodna izlaganja održali su profesor dr. Znanosti Ivica Raguž, dekan Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Đakovu, sveučilište Josipa Jurja Strossmayera iz Osijeka, i profesorica doktorica znanosti Lidija Matošević, prodekanica na Teološkom fakultetu Matija Vlačić i Lirik s pravom javnosti u Zagrebu. Profesor Raguž iznio je niz novozavjetnih i ranocrkvenih primjera kojima je pokazao kakva je bila služba žena, te ustvrdio da se u prvoj crkvi nije radilo o džakonisama s puninom džakonskog reda, već o tome da su one pomagale i posluživale zaređenim svećenicima, odnosno biskupima. Tu je praksu poznavao i Novi Zavjet, a na primjeru iz Sirijske crkve istaknuo je da se svećeništvo oduvijek vezivalo uz muškarce. Profesor Raguž. Možemo reći da je ono što je zajednički nazivnik u shvaćanju svetoga reda u Katoličkoj crkvi je to da je sveti red, kako se to veli, božanskoga prava ili božanski ustanovljen, to jest pripada konstitutivno životu crkve. Drugim riječima, crkva bez svetoga reda ne bi više bila Kristova crkva u katoličkom shvaćanju. Već od samih početaka crkve, od svetog Ignacija Antiohijskog pa nadalje, a onda je crkva to i svečano potvrdila na Trinenskom saboru, naravno onda i na drugom Vatikanskom saboru, se govori o takozvanim trima stupnjevima svetoga reda. To je sveti red u sebi uključuje biskupsku službu, koja se prema sadašnjem katoličkom nauku shvaća kao punina svetoga reda, potom svećenička služba ili prezbiterat i onda džakonska služba. Ono što je dakle važno naglasiti prema katoličkom shvaćanju, džakonska služba pripada svetome redu, ali džakon koji je zaređen, nije zaređen da bude svećenik, da vrši, veli katolički nauk, svećeničku službu, nego da vrši službu služenja, kako se veli non ad sacerdocium, sed ad ministerium. U životu crkve, to jest u katoličkom nauku, ono što je jako važno, sveti red ima temeljnu nakon da sakramentalno predstavlja činjenicu da Krist je onaj koji posvećuje, koji upravlja i koji vodi svoju crkvu. I biskupi, svećenici i džakoni su oni koji djeluju in persona Christi, koji na poseban način dakle predstavljaju glavu crkve, a to je Isus Krist. Prema katoličkom nauku samo muškarci mogu pristupiti svetom redu. Zašto? Ponajprije sama činjenica da je Bog u Isusu Kristu postao muškarcem, da je izabrao muškarce 12 apostola i onda cjelokupna tradicija crkve nam pokazuje da ovome svetom redu mogu isključivo pristupati muškarci i biti zaređeni, djelovati in persona Christi. Evo to je, ja bih rekao, ukratko o katoličkom shvaćanju svetoga reda iz kojega proizlazi da žene nemaju pristup ni biskupskoj službi, ni svećeničkoj službi, ni džakonskoj službi, i to nije samo, možemo dodati, ako želimo da ova večer možda bude i ekumenska, to je ujedno i nauk pravoslavne crkve. E sada, džakonise u povijesti. Svi očito, možda iz medija, možda iz određenih tekstova, smo čuli da u crkvi su postojale džakonise. Već u Novome Zavjetu, primjerice u Poslanici Rimljanima, 16. poglavlje, prvi redak, se spominje jedna džakonisa, odnosno koristi se muška imenica sa članom ženskim, dakle džakon Feba. I u prvoj Timotejevoj, 3. poglavlje, 11. reda, govori se o ženama džakona i nije do kraja jasno jesu li to bile džakonise i džakoni. Što reći o ovoj činjenici da su postale džakonise u Novome Zavjetu? Očito je. Egzegeti se s obzirom na to pitanje ne slažu. Neki tvrde da su zaista, kao primjerice Feba, da je postojala određena služba džakonise u zajednici određenoj kršćanskoj. Drugi egzegete kažu ne, pa to je bio općeniti pojam za određenu ženu koja očito je bila vrlo važna
u kršćanskoj zajednici, ukoliko je služila, ukoliko je bila sveta, i taj izraz džakon, džakonisa nema ovdje, odnosno ne izražava nikakvu institucionalnu funkciju kao takvu. Ja se priklinjam upravo to, takvom shvaćanju da se ne radi o nekakvoj institucionalnoj funkciji džakonise i džakonisa ondašnjim zajednicama kojima je propovjedao Sveti Pavao. A to potvrđuje, i to je jako sada važno, kasnija svjedočanstva o ulozi džakonisa u crkvi. Imamo nekoliko svjedočanstava, primjerice jedan stari tekst iz Sirije, 3. stoljeće, Didaskalija, ili apostolske konstitucije, također 4. stoljeće u Siriji. U Siriji je nastao tekst gdje se govori o džakonisama. Teologija je, za razliku od možda prije 20. godina, otkrila da džakonise nikada nisu imale funkciju, istu funkciju kao džakoni. Njihova je funkcija bila na neki način podređena. Primjerice, u Isiriju 3. stoljeću džakonise su smjele samo asistirati kod krštenja žena. Ili, budući da su spolovi vrlo bili odvojeni, džakonise su imale ulogu kateheziranja žena u ondašnjoj Siriji. To se isto odnosi na 4. stoljeće. Dakle, ovaj dokument apostolske konstitucije, gdje se njih isključivo podređuje džakonima, gdje je njihova uloga opet kod krštenja, da uspostavljaju određeni kontakt sa zajednicama. I zanimljivo je da ni jedan ni drugi dokument ne spominje i ne pozivaju se na poslanicu Rimljanima i na Febu, dakle, ovu ženu džakonisu. Dakle, ono što je jako važno, ti dokumenti koji nisu bili mjerodavni, koji se pojavljuju, dakle, u određenim crkvama, govore nam o džakonisama, određenu ulozi džakonisa, ali koji nikada nisu imali sakramentalnu ulogu. Slično možemo vidjeti i na zapadu, gdje se mnogim čak i izjavama koncila isključivo zabranjuje se pristup džakonisama oltaru, one nikad ne ljube oltaru, nemaju nikad liturgijsku funkciju i tako dalje, nego isključivo opet službu služenja, mogli bismo reći, kao takvu. Na istoku služba džakonisa traje negdje do 9. 10. stoljeća, kasnije iščezava i u biti nestaje. Tu i tamo se pojavljuje kasnije, ali uglavnom nestaje. Na zapadu ona se uglavnom od srednovjekovlja, ranog srednovjekovlja, pojavljuje u redovničkim zajednicama. Monahinje, priorice, tako dalje, na njih se polažu ruke, blagoslivlja ih se, tu i tamo ih se naziva džakonisama, ali ni one također nemaju nikakvu liturgijsku funkciju. Primjerice, mogu u određenim trenucima dati blagoslov svojim sestrama ili mogu dijeliti pričest opet u nekim iznimnim slučajevima, ali više ništa od toga. Jednom riječju, po mom mišljenju, a to nam pokazuje i sama izjava pape Franje, koji kaže da moguće uvođenje džakonise ne bi imalo sakramentalno značenje, tako da, gledajući strogo s katoličkog gledišta, nema nikakvog argumenta za to da se uvodi džakonat za žene pod sakramentalnim vidom. Već smo vidjeli koji su razlozi, džakonat pripada svetom redu, koji ima ulogu da na sakramentalni način djeluje in persona Christi, i to ne pripada ženama, i to nam pokazuje tradicija crkve, pa i onda kada govori o džakonisama. Dakle, sad se postavlja pitanje, ima li smisla i može li se uvoditi služba džakonisa pod nesakramentalnim vidom? I to je pitanje koje, evo, bar mi se tako čini, Papa Franjo je postavio kao pitanje za promišljenje u katoličkoj crkvi. Po mom mišljenju nema razloga. Prvo, vidimo da je tradicija na neki način protiv, ta tradicija džakonisa nikada pravo nije bila zaživjela. Drugo, ona je imala smisla, kao što smo vidjeli, posebice u društvima gdje su muškarci i žene bili odvojeni, i džakonise su imale ulogu da se bave u neki način ženama, kateheziraju i kod krštenja i tako dalje. Danas to više nije slučaj, tako da mi se čini da i to ne može biti dostatan razlog. I treće, vrlo često u zastupanju ili branjenju ili pozivanju na bilo na sakramentalni džakonat žena, bilo na nesakramentalni džakonat žena, vidim utjecaj modernog vremena. Dakle, moderno vrijeme, koje je slično antičkom vremenu, govori drugčije o ženi.
U antičko vrijeme, vidite, imali ste svećenice, bogove, božice, sve vrvilo od božica. Kršćanstvo, kao i židovstvo, je bilo protiv toga. Danas isto, žena je u društvu shvaćena na jedan drugčiji način i to se onda želi preslikati i na neki način ostvariti u crkvi. I vrlo često argumenti za uvođenje džakonata su zapravo, po mom mišljenju, argumenti koji nisu teološki i proizlaze iz duha ovoga vremena. To ne može biti teološki argument. Crkva ima drugčiju logiku, kao što nam pokazuje pravoslavna crkva, od logike i duha vremena. Isto tako, time kako se mnogi pozivaju na džakonat žena, stvorio bi se još veći problem. Ili opet bi žene rekle, pa čekajte, ne mogu biti svećenica. Kad postanemo svećenice, pa dobro, ali ne mogu biti biskupice, tako da. Dakle, time se problem uopće ne bi riješio, što više on bi se produbio, kako nam pokazuje primjerice anglikanska crkva, krenuli su pred džakonatom, naravno su rekle, pa ako smo džakon, onda možemo biti svećenici, pa ako smo svećenice, onda možemo biti i biskupi. Tako da taj argument za mene nije dobar. I zaključno, rekoh, načelno nisam za uvođenje nesakramentalne, dakle, službe džakonisa, no pod određenim vidom bih bio otvoren za i uvođenje nesakramentalne službe džakonisa u vremenu koje bi bilo, ovdje mislim na život crkve, koja bi se nalazila u jednoj velikoj krizi, posebice krizi žena i ženskoga u društvu, pa time u crkvi. I onda bi uloga džakonisa, po mom mišljenju, bi imala veliko značenje, ali koje? Kao znak, bar ima to tako shvaćam, krajnje raspoloživosti za služenje u crkvi. Profesorica Matošević dala je opširniji biblijski prikaz teme iz kojega je jasno naglašeno da je u Isusu Kristu Bog porušio različite naše pa i sociologijske granice, da je Isus snažno vrednovao žene, njihovu posebnost i službu, te da je njima bio okružen. Iz izlaganja je posve bilo jasno da profesorica Matošević, već i na temelju iskustva iz protestantizma, ne vidi zapreku da žene i danas primaju svete redove. Imamo zapravo tu situaciju što se tiče ženskog pitanja, ako to tako mogu nazvati, ženske službe u crkvi i vodstva žena u crkvi posebno, jednu situaciju da imamo to rano kršćanstvo koje je jedan ipak zaseban i gotovo mogli bi reći raritetan primjer i u svoje vrijeme, a i glede povijesti crkve, jer nakon toga imamo jedno dugačko razdoblje, sve do zapravo suvremenog doba, kada žene nekako više manje iščezavaju iz vodećih službi u crkvi, bilo da se radi o ordiniranim svećenicama, bilo džakonicama, bilo uopće nekakvih drugih službi kojih je bilo. Tako da se mi uvijek, kad god se bavimo tim pitanjem, i oni koji zagovaraju više ili manje službu žene u crkvi i oni koji smatraju da to ne bi bilo primjereno i da ne bi zapravo bilo dobro, na neki način uvijek barem malo vraćaju na biblijske tekstove, a kod protestanata je to praktički pravilo, obzirom da je u protestanata jedan odnos prema tradiciji shvaćen na način da se tradiciju cijeni, da ju se voli, da se kroz nju kreće, da se iz nje uči, da se na njoj gradi, ali da ju se u odnosu na kanon Svetog pisma ipak smatra drugorazrednim autoritetom i da je se u tom smislu može i dovesti u pitanje pa i neke njezine dijelove i izmijeniti. Dakle, nema a priori odbacivanja, ali niti a priornog prihvaćanja. Tako da je to jedan protestantski način gledanja, tako da ću ga ja evo ovdje isto tako, nemam zapravo puno ni izbora, a i nekako je u skladu sa možda mojim stavom i mojom pozicijom, da ipak krenemo od Biblije. Naravno, nemamo vremena za Stari Zavjet, dovoljno je tu sjetiti se iz one opće kulture, opće religijske kulture, da Stari Zavjet vrlo jasno Bogu odbija bilo kakve spolne atribute, dakle, Bog nije muško, isto tako Bog nije žensko, on jest temelj ljudske osobnosti kao muškarca i žene, dakle, i muškarac i žena temelj svoje osobnosti imaju u Bogu, ali rod, odnosno spol, kako god sad to više volimo zvati, jeste atribut stvorenja. Dakle, to je nešto stvoreno i onda nešto što se i dalje na neki način u nekim društvenim interakcijama formira i postavlja i naravno nadograđuje. Dakle, zato imamo taj rigidni monoteizam, tu borbu protiv zapravo svih kultova, protiv ženskih kultova također i protiv bilo kakvih predodžbi koje bi recimo govorile o nekom polaritetu u Bogu muško-ženskom, u smislu da je Bog muško-žensko božanstvo. No, pustimo sada Stari Zavjet, idemo mi na Isusa jer ipak smatramo da nam je on vrhunac Božje objave
je li barem dok smo ovdje na zemlji, i njegovom odnosu prema ljudima, između ostaloga prema ženama svog vremena. Dakle, kakav status, kakav poziv ima žena u Isusovu navještaju, a onda ćemo zapravo pitati kako je to rano kršćanstvo utjelovilo i kako su onda stvari nekako dalje išle. Povijesno gledano prilično je sigurno da je Isusov lik i nastup u mnogima probudio velike nade. Dakle, mnogi su u njemu prepoznali ostvarenje drevne, ja bih rekla židovske, biblijske, ali i ljudske nade, jer nije židovstvo samo na svijetu, ono je u sponi sa drugim religijama i svjetonazorima. Mogli bismo reći, to je bila nada da će biti bolje, da će biti bolje narodu židovskom u cjelini, koji je u Isusovo vrijeme stenjao pod rimskom okupacijom, pod kojem jednom svijetu u kojem je živio taj narod, gdje je zapravo samo jednoj uskoj eliti bilo dobro, koja se nekako uspjela nagoditi sa Rimljanima i držati zapravo stvar pod kontrolom, ali narod je u osnovi bio jadan, prezadužen, padao je dužničko ropstvo i tako dalje. Dakle, znači biti dobro narodu u cjelini, ali mi znamo da nema oslobođenja naroda bez pojedinaca. Mi ne možemo reći da je bilo koji narod dobro ako on ima pojedince koji su jadni, siromašni, marginalizirani. Dakle, da će i tima biti dobro, da će svima biti dobro, to znači neznatnima. To je ono kad nam Marin Magnificat kaže, pogleda Gospodin na neznatnost sluškinje svoje. To je prava pravcata teologija oslobođenja. Mi možemo onda nakon toga razgovarati o dogmi uzestenju, o raznim drugim elementima marijanske teologije i pobožnosti, pa i mariologije, ali evo, ne možemo taj element zaobići. Dakle, mnogi su u Isusu vidjeli su nadu, prepoznali su nekoga tko ih poziva da ustanu i preuzmu odgovornost za svoje živote i život zajednice. To je bila ta Isusova poruka o kraljevstvu Božjem. Istina, nije on tu na neki način rekao ništa toliko novo, jer Židovi su njegova vremena svakog dana iščekivali to kraljevstvo. Ono je bila tema pobožnosti dnevne. Razlika koju je Isus napravio, odnosno učinio, on je rekao, to kraljevstvo nije samo nešto što će doći, što čekamo, nego ono je već tu. Po meni je ono počelo. Ja počinjem ljude oslobađati. Padaju okovi, padaju razlike među ljudima, brišu se granice među ljudima. To je kraljevstvo koje je već ovdje među vama. I kogod zapravo mene prihvati, počeo je na neki način već živjeti u tom kraljevstvu. I upravo zato se Isus obraća uvijek pojedincima. Ne obraća se ni predstavnicima klasa, ni nekakvim zakonskim zastupnicima, ni očevima obitelji, ni vjerskim vođama. Obraća se pojedincu. To je uvijek ono pitanje, a šta ti kažeš? Tko sam ja za tebe? Pojedincima bilo kojeg, spola, dobi, rase, klase i tako dalje. Isus sigurno nije bio feminist, to bi bilo neko učitavanje novije povijesti, zapravo vrlo nove povijesti čovječanstva u antiku, u antičko vrijeme. On sigurno nije redio žene ili na bilo koji način vodio u službu, ali vrlo vjerojatno Isus nije nikoga zaredio. Ali je prilično jasno da je taj Isusov pokret Bazileje ili Kraljevstva Božjeg kao jedan pokret koji svoj identitet nije osiguravao povlačenjem ekskluzivnih granica, već upravo suprotno, brisanjem granica. To je identitet Isusova pokreta. Granice koje ste si nacrtali, ocrtali, sagradili, one se mogu pomaknuti. One nisu zadane, one nisu od Boga dane nužno. Nemojte Boga miješati u vaše poslove. Odnosno, nemojte vaše poslove projicirati božanstvo. U božanstvu, kakvi god oni bili, muško, ženski, rob, slobodan, Grk, Židov, jeli. Dakle, Isus je kao takav sigurno privlačio mnoge marginalce, a među takvima, mnoge neznatne mogli bi reći, među takvima su bile žene, čiji status u antici nije bio baš sjajan, jer one nisu bile ono što bismo mi danas, što nam je nekako samo podrazumljivo, punopravni članovi društva. One nisu poput djece i poput robova zapravo mogle sudjelovati u životu zajednice, u odlučivanju i tako dalje. Ona antička eklezija se sastojala od slobodnih muškaraca. Naravno da je uvijek nešto bolje bilo ženama koje su bile dobrostojeće, koje su bile supruge bogatijih ljudi, jer su mogle u svojoj kući gospodariti, imale su robove i tako dalje, neku poslugu, pa su se osjećale svoj na svome i gazdarica. Ali generalno gledano, bilo je mnogo, mnogo jadnih, marginaliziranih žena i ne bi bilo zapravo uopće
neprilično reći, da je Isus zapravo bio okružen ženama, da su ga žene okružile. Bile su to ne samo neke samozatajne poslužiteljice ili sponzorice Isusova puta, i toga je bilo. Žene su bile nesebične, one su davale, one imaju to jedno srce za vidjeti nevolju, vidjeti nekoga od koje je gladan, jednostavno. To je nešto što pripada ženskoj naravi. Ali bile su to u isto vrijeme i elokventne žene, žene sa stavom, žene koje su poduzetne, žene koje ne gube vrijeme, jer Isus je rekao kraljevstvo Božje već je tu, oslobođenje je počelo. Samo je stvar u tome hoćete li mi povjerovati, hoćete li ići za nama. Dakle, nema vremena za čekanje, nema vremena za pitati teke autoritete. One jednostavno dolaze, prilaze Isusu, donose svoju djecu, donose svoje bitne ljude, donose svoje probleme i rješavaju ih, prigovaraju mu, raspravljaju se s njim. Sjetite se Sirofeničanke. Ona neće pomoći. Ona ga uvjeri da on zapravo, ako je taj koji jeste, taj za kojega se predstavlja, onda on neminovno mora pružiti ruku i dalje od židovskog svijeta i tako dalje. Dakle, to su zapravo žene oko Isusa. Kako im je ime, kako su se zvale? Pa možemo početi od Isusove majke Marije. Vidite vi tog puta gdje jedna mlada žena, djevojka, mlada, dijete praktički, prihvaća jedan rizik rađanja djeteta izvan svih uhodanih okvira patrijarhalne obitelji. I kako se to događa? Između nje i Boga neki dogovor, ona kaže može, hoću, fiat, malo se prepadne, ali shvati. I njen zaručnik, ni otac, niko ih ne pita. O Josipa obavijeste lijepo, imaš to, dovedi je kući, nemaš se šta miješati uopće u stvari između Boga i žene, jer to je njena. Ona ima direktan, pa dobro, pustimo Mariju, ona je nekako već u dogmi otišla malo dalje možda iz ovog našeg svijeta, barem u rimokatoličku, ali ajmo druge žene, Samarijanke, koja čak nije ni židovka, evo, prema prava, jeli, nekakva između nešto, prema Ivanovu evanđelju, praktički prva misionarka Samarije, koja je te Samarijance obavijestio, ispričao im priču o Isusu, i to na taj način da su došli k njemu i onda su rekli, dobro, ne treba nam više tvoja priča, sad smo ga i mi upoznali. Jel, ta. Ili recimo, ona žena koja je pomazala Isusa u Betaniji, Marko 14.4, nisu joj ni ime zapisali, nekako je ostala anonimna, ali Isus je rekao, evo, njoj na spomen, to će se dijelo pamtiti, ono će se spominjati. A vi znate da je pomazanje, izlit nekome pomaz na glavu, u dragocjenu, zapravo jedan proročki gest prepoznavanja u nekome nekoga. Ona je u Isusu prepoznala Mesiju. I sad kad pogledate gdje je kod Marka locirano to, tamo negdje blizu Petrovog isto tako iskaza. Znači, kad uzmete u obzir da su evanđelja uopće biblijske tekstove pisali muškarci, znači da im u fokusu sigurno nije bila žena i žensko pitanje, mi možemo reći tu je malo zapravo, malo detalja, ali kad uzmete taj obzir, a evo nama je to u obzir, nama je Dei Verbum kaže da mi pri čitanju biblijskih tekstova moramo uzeti u obzir vrijeme u kojem je autor pisao, okolnosti, njegove navike, njegovo obrazovanje, onda tu valjda spada i taj nekakav spol, je li i on nas određuje. Ne možemo reći da nas određuje, da nas ne određuje, nismo isti. Da vidimo još što ima ženama, koliko hoćete, imamo one koje ga slijede do križa, za razliku od muških učenika. I to ne zato što su sentimentalne i naivne ženice koje se ne mogu kontrolirati, pa opaziti da je sad ovdje nastala jedna opasna situacija, jer ići za nekim koji je osuđen kao državni neprijatelj, to je bila smrt, raspenjanja i stat tamo lijepo do kraja. To je značilo staviti vlastitu glavu u torbu i pametni učenici su se makli u taj trenutak, jer konačno, to je bilo razborito, jel tako? One idu za njim, ali ne zato što su bedaste ili ne razumiju, one ga slijede jer razumiju smisao i doseg njegovog poslanja. Zato Biblija za njih kaže, zaslijediti koristi izraz akolutheim, koji inače koristi za sljedbeništvo, učeništvo muškaraca i žena. Pa ne znam, Marta, Marija, pa svjedokinje uskrsnuća žene, pa Marija Magdalena, koja dobiva kao prva svjedokinja uskrsnuća prema jednom znatnom i prilično čvrstom dijelu novozavjetne predaje, prvo joj se Isus javlja i daje joj nalog da ona prenese tu radosnu vijest učenicima. I onda ju učenici ne vjeruju i onda ih poslije Isusu kori zbog njihova tvrdog srca.
jer nisu vjerovali, jer to priča neka tamo žena, jer nisu vjerovali iz kojeg god razloga, naprosto im je bilo teško vjerovati, nisu oni bili neki mizogini tipovi sigurno. To bi isto bilo projiciranje neke feminističke priče unazad jako. Dakle, ovakvim uključivanjem žena u svoj pokret Isus sigurno nije rušio obitelj, on nije bio neki protiv obitelji. Nije rekao ženi nemoj biti majka, nemoj biti supruga, nemoj poštovati svog muža, voljeti svoju djecu i tako dalje. Odi za mnom pa šta bude, bit će. Jedino je doveo u pitanje neprikosnovenost patrijarhalnog poimanja obitelji i uloge žene u njoj. U smislu da se ženu poistovjećuje, da ju se na taj način nekako marginalizira, da ju se poistovjeti sa ulogom majke i eventualno, ako je malo bogatija, nekakve upraviteljice tog svog malog domaćinstva. To je onaj Isusova izreka iz Luke 11.27 gdje mu ona žena dolazi i kaže: blagoslovljena utroba koja te nosila i prsa koja si sisao, a on što njoj kaže: sve to u redu, draga moja, ali još blaženiji su oni koji slušaju riječ Božju. Šta to hoće reći? To znači, hoće reći ženi: ženo, prvo nađi sebe, prvo nađi Boga, a onda možeš biti majka i sve ostalo što smatraš. Dakle, nemoj se poistovjećivati sa ulogama koje ti je nekakav društveni sistem. Ja ne kažem da je patrijarhalni sistem loš, ja sam odrasla u patrijarhalnoj obitelji, to može biti krasno. Ali ne treba to uramiti kao Bogom propisanu i Bogom danu stvar. Moramo ići naprijed, moramo gledati lijevo, desno, naprijed i nazad. Dakle, to je to kod Isusa. Dakle, to je taj poziv na sljedbeništvo ravnopravnih. I taj poziv na sljedbeništvo ravnopravnih, bez obzira na klasnu, na rasnu, na spolnu razliku, jako je, jako ozbiljno shvatila rana crkva. U prilog tome kažu dakle, da je rano i takvom jednom egalitarističkom shvaćanju Isusove poruke, da je rano kršćanska zajednica bila zajednica jednakopravnih. Mnogi, mnogi drugi tekstovi. Zašto se ona prozvala eklezija? Eklezija je inače politički termin, te jedne skupštine u kojoj sudjeluju slobodni muškarci. I ovi se namjerno idu zvati eklezija. A ko u zajednici kršćana ima mogućnost odlučivanja? Robovi, žene, muškarci, zapravo svi koji su zreli za tako naše. Dakle, zovu se, mi smo eklezija, ali pogledajte kakva druga. Mi smo paralelni svijet praktički koji tu nastaje u starom svijetu. To je poruka iza tog termina eklezija. To je zajednica u kojoj se krštavaju muškarci i žene. Pazite, Isus je zapravo židovska sljedba, pokret unutar židovstva. Kako se događa inicijacija u židovstvu? Obrezanjem koje mogu primiti samo muška djeca. Nemate nekog sad ženskog obreda. Dakle, kršćanstvo samo podrazumljivo, ni ne pita treba li žene kršćavati. Pa to je tako jasno da se krštavaju i muški i žene. To je zajednica u kojoj prorokuju muškarci i žene. To je ono Joelovo proročanstvo koje se ispunilo, da će i kćeri, i sinovi, i starci, i mladi, i svi će doći do riječi. Dakle, ne samo zdravi, punoljetni muškarci, nego i oni koji su žene, i oni koji su stari, koje niko ne sluša više, i oni koji su mladi i niko ih ne shvaća ozbiljno. Dakle, to je alternativni svijet. To je zajednica u kojoj su misionari i muškarci i žene. Vi imate i tu ideju misijskih parova, odnosno tu priliku. I neki jesu zaista muž, žena, u smislu kako je onda nekad pastorova žena, ona zapravo pomaže. Ali vi imate zapravo i ravnopravne parove gdje su zapravo to suradnici, Pavao koji ima svoje suradnice. Inače je takvih parova bilo, dakle, gdje nije žena nekakva pratilja svog muža. To su zajednice gdje apostolski status imaju žene. Mi imamo to pitanje Junije, koja je po svemu sudeći ipak žena, jer je u to vrijeme Junija žensko ime. Mi se možemo truditi da to izbacimo. To znači da ni taj krug apostola nije zatvoren na 12 bio, da se i on proširio, da je Isus svašta proširio, što bi mi možda htjeli da nije. U vrlo bogatoj i živoj diskusiji koja se razvila nakon izlaganja, do izraza su došli stavovi koji su s jedne strane bili za zadržavanje tradicije, ali s druge strane i oni koji ne vide ničeg razložnog i teološki obrazloženog u negiranju ženama da budu pripuštene svetim redovima. Snažno je zazvučao intervent jedne istaknute katoličke laikinje koja je ponovila kako u katoličkoj crkvi žene nemaju svoju pravu službu. Rasprava bi bila još potrajala, no zbog putovanja gosti
gostiju, predavača, kao i kasnog termina, završena je uz izvođenje pjesme Arsena Dedića, Majka Marija, koju je izveo voditelj teološkog četvrtka Don Anton Šuljić. Zahvalivši svima na relativno brojnom odazivu, zakazao je sljedeći susret u listopadu. Ona kroz veći pa kao prođe, ali pred nebom ostane čista, a samo je obična majka puka, tvoja i moja posve ista. Slaba su za nju sva iskušenja, život od jada i od gorčina, videć je tako i Bog je htio, neka mu ona rodi sina. Takva je bila sudbina njena, Marija majka, Marija žena. Gospodin.